I kad malo staneš pa razmisliš... I konzultirat povijest na kraju kraja. Bez povijesti ništa. Tako. Onda je sve jasnije. Meni je jasno, meni je unaprijed jasno što će biti na Kosovu. Što će biti po vama na Kosovu? Dok sad ja i vi razgovaramo, u tjedniku Vreme je prije prošli tjedan izašla jedna kratka vijest da ti političari, te zajednica srpskih općina Sjevernog Kosova počinju samostalnu akciju organiziranja srpske autonomije. Znači, neovisno o vladi u Prištini. 1990. su čelnici općina na negdješnjem okupiranom području također samostalno krenuli u akciju. Nisu samostalno. Dakle, Sjeverno Kosovo ima veze sa ovom pričom. Nerado govorim o današnjim danima, jer nemam papirnatog pokrića kao za ono prije Prvog svjetskog rata. Međutim, New York Times magazin prije tri tjedna, 20. svibnja 2023. objavio je opširan prilog koji je napisan na osnovu dokumenta.